od srce od sna. Daj pija. Srce. Poštovani i dragi slušatelji, dobra vam večer i dobro mi došli u još jednu emisiju Otkucaj iz srca, koja će i danas prevladavati temama vezanim uz osobe sa invaliditetom, a imamo tu evo i najavu. Pozvat ćemo vas na jedan lijepi događaj koji je vezan uz Udrugu srce. Posebno sam sretan zbog toga. A ni danas nećemo zaobići dobru glazbu, pošto je predbožićno i novogodišnje vrijeme, kao što smo to napravili u proteklnoj emisiji, tako ćemo to i danas. Opet idemo malo sa božićnim pjesmama. A prva pjesma koju ćemo danas čuti, a božićne tematike, je pjesma županskih rokera, dakle Pere Galića i njegove Opće opasnosti, koja se zove Raduj se cijeli svijete. Pa raduj se cijeli svijete, idemo se i mi svi skupa evo radovati odmah na početku, a nakon pjesme nikako ne mijenjajte frekvenciju i dalje budite uz 929 i Radio Zelenov, jer tu smo za vas. Srce. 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 Raduj se
srce. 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 I bila je ovo opća opasnost, a ja ću vam sada reći ovako. Naime, u organizaciji Saveza osoba sa invaliditetom Hrvatske 13. i 14. prosinca putem Zoom aplikacije je održan simpozij na temu inkluzije i uključivanja u društvo osoba sa invaliditetom. Simpozij je otvorio predsjednik SOIH-a Zorislav Bobuš, koji je pozdravio sve okupljene te izrazio zadovoljstvo suradnjom sa svim sudionicima i udrugama, te im poželio uspjeh u daljem radu. Uz članice i članove SOIH-a sudjelovali su predstavnici mnogih udruga osoba sa invaliditetom, predstavnici Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, pravobraniteljica za osobe sa invaliditetom Anka Slonšnjak i njeni suradnici, te Marinka Bakula Anđelić iz Gradskog ureda za socijalnu zaštitu i osobe sa invaliditetom Grada Zagreba. A ispred udruge Srce na simpoziju je sudjelovao moj radni asistent Dominik Štulec i moja malenkost. A teme simpozija su bile: prvi dan, zapošljavanje osoba sa invaliditetom, zatim važnost radnih asistenata, sprječavanje nasilja nad ženama sa invaliditetom, te primjeri dobre prakse rada sa osobama sa invaliditetom u Makedoniji, Srbiji i Crnoj Gori. Na simpoziju je sudjelovala i saborska zastupnica Ljubica Lukačić, koja je naglasila važnost povećanja osobne invalidnine te drugih materijalnih prava osoba sa invaliditetom. A glavni pokrovitelj ovog simpozija je bio predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović, koji je dao punu podršku što većem uključivanju osoba sa invaliditetom u zajednicu, te naglasio kako je i nadalje važno izgrađivati društvo bez predrasuda i barijera, te društvo u kojem će osobe sa invaliditetom biti jednake sa svima ostalim. Zaključak nakon prvog dana ovog simpozija je da su u proteklom razdoblju doneseni mnogi dokumenti, strategije i konvencije o pravima osoba sa invaliditetom. A kako je problem u tome što često puno toga ostane samo na papiru, a samo manji dio toga se provede u praksi i kako bi to trebalo promijeniti. A vrlo konstruktivno i zanimljivo bilo je i drugog dana ovog simpozija, kada je bilo mnogo riječi o sportu i o uspjesima naših paraolimpijaca, dakle naših parasportaša. Bila je to jedna vrlo, vrlo zanimljiva tema, dakle uz predsjednika Hrvatskog paraolimpijskog odbora, koji je još jednom naglasio važnost parasporta i svim našim sportašima i sportašicama sa invaliditetom čestitao na velikom uspjehu koji su postigli na ovogodišnjim paraolimpijskim igrama u Tokiju. A vrlo, vrlo zanimljivo izlaganje imala je i naša proslavljena paraolimpijka, dakle plivačica Ana Sršen, koja je govorila o prednostima i važnosti bavljenja sa sportom ljudi sa invaliditetom. Dakle, naravno, ona se najviše referirala na plivanje i govorila o tome koje su sve koristi i mogućnosti kod plivanja, dakle, za osobe sa invaliditetom, ali i za onu djecu bez teškoća, jer ona, evo, sa svima njima radi u svojem plivačkom klubu Natator, pa je ona i predstavila rad svojeg kluba. A osim o sportu za osobe sa invaliditetom, ovdje je još bilo riječi i o dostupnosti, dakle, interneta i svih ostalih nekakvih, evo kako bi to rekao, i svih ostalih platformi. Bilo je tu riječi i o e-građaninu, pa kako, evo, osobe sa invaliditetom mogu doći do pojedinih podataka, dokumenata kada nešto trebaju obaviti i tako dalje putem e-građanina. Pa i to bilo jedno vrlo važno i zanimljivo izlaganje i o tome. A i nakon toga su se, evo,
predstavile pojedine udruge koje su sudjelovale na simpoziju, a u svojem radu i programu su sudionici projekta Zaželi, dakle projekta u kojem evo se pruža osobama sa invaliditetom i starijim osobama pomoć u kući. Oba dva dana ovog simpozija bilo je zaista vrlo zanimljivo, lijepo, konstruktivno. Naravno da bi bilo puno bolje i ljepše da je to moglo biti uživo, ali kada već nije moglo i ovako putem Zooma, bilo je dobro. A evo, toliko za sada o ovoj temi. Mi ćemo malo nastaviti dalje uz glazbu. To će biti zapravo pjesma koju su još nekada davnih godina, a isto je blagdanskog raspoloženja, otpjevali Dino Dvornik i Davor Gobac, a pjesma se zove Čestit Božić, sretna nova godina. A nakon nje opet ćemo nastaviti dalje. Srce. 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 Na usnuli grad, na radiju su svirali manijak i gad. Mali crni auto juri ulicama svim, iz zvučnjaka Nirvana curi, baš smo dobar tim. Sretan Božić, sretna nova godina, čestit Božić, noćas svima želim ja. Sretan Božić, sretna nova godina, čestit Božić, noćas svima želim ja. Slušali smo Afriku, to je bio džir. Bacali smo petarde, šišinili smo mir. Iz vučnjaka Nirvana curi, naš je cijeli svijet. Mali crni auto juri, mali 205. Sretan Božić, sretna nova godina, čestit Božić, noća svima želim ja. Sretan Božić, sretna nova godina, noćas svima želim ja. Sretan Božić, sretna nova godina, čestit Božić, noćas svima želim ja. Sretan Božić, sretna nova godina, čestit Božić, noćas svima želim ja. Život nam se onda promijenio u hipu, još i danas se ruda smo ostali na tripu. Kemijske reakcije, biljem cijele nacije, pozitivan smjer, jaja kao nebo dve. Sretan Božić, sretna nova godina, čestit Božić, noća svima želim ja. Sretan Božić, sretna nova godina, noća svima želim ja. Sretan Božić, sretna nova godina, čestit Božić, noća svima želim ja. Sretan Božić, sretna nova godina, čestit Božić, noća svima želim ja. Thank you.
srce. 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 I bili su ovo Gobac i Vinodvornik. Bio je u proteklom tjednu obilježen Međunarodni dan ljudskih prava, pa evo kratkog osvrta kako bi se kroz ovu emisiju i mi pridružili tom obilježavanju i potaknuli ljude na poštivanje ljudskih prava. Međunarodni dan ljudskih prava obilježava se svake godine na dan kada je UN 1948. godine potpisao opću deklaraciju o ljudskim pravima. Opća skupština UN-a proglasila je 10. prosinac kao dan ljudskih prava, kako bi se usmjerila pozornost naroda svijeta na opću deklaraciju o ljudskim pravima, kao zajedničko mjerilo postignuća za sve narode i države. Potpisivanjem opće deklaracije o ljudskim pravima 1948. godine po prvi puta u povijesti čovječanstva priznato je pravo svih ljudi na život, slobodu i sigurnost, bez ikakvih razlika, a pri tome je udaren kamen temeljac za Međunarodni dan ljudskih prava. Ovogodišnji slogan Međunarodnog dana ljudskih prava je Ljudska prava 365. Ovogodišnji slogan obuhvaća ideju da je svaki dan dan ljudskih prava. On slavi temeljnu tezu u općoj deklaraciji da svatko od nas svugdje u svako doba ima pravo na cijeli niz ljudskih prava. Da ljudska prava pripadaju jednako za svakoga od nas i vežu nas zajedno kao globalnu zajednicu sa istim idealima i vrijednostima. A glavni tajnik UN-a Ban Ki-moon povodom Međunarodnog dana ljudskih prava je izjavio: pozivam sve članice da poštuju svoju obvezu zaštite ljudskih prava svakog dana u godini. Evo, zato uvijek budimo uključivi, otvoreni, tolerantni i poštujmo jedni druge i uvijek poštujmo ljudska prava. I trudimo se to uvijek naglašavati i promicati. A sada opet ide jedna nova pjesma koja opet evo govori o Božiću i ovom vremenu koje svi jedva čekamo, koje nam dolazi, a to će biti nova pjesma Sandija Cenova koja se zove U ponoć. Pa poslušajmo Sandija, a nakon njega zaista nešto vrlo lijepo, ali čuti ćete o čemu se radi nakon pjesme. Srce. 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 Božić nikom ne da, i kad sve te pjesme čuje, najljepšoj se priči preda. Božić nam na vrata kuca, pak u lijepo prozorima, pa mi toplo oko srca, bor okitim sjećanjima. Svaki put se pitam tada, kad zamiriš u kolači, je li si s kim si sada, mislima u ponoć ću te naći. Kad nam dođe Božić bijeli, bezbroj želja nebom krene, samo jedno tad poželim, sjeti se u ponoć mene. Kad nam dođe Božić bijeli, bezbroj želja nebom krene, samo jedno tad poželim, sjeti se u ponoć mene. Svako Božić, zima, snijeg i dila, desilo se samo tako, kakva je to ljubav bila. I uvijek se pitam tada, kad zamiriš u kolači, je li si s kim si sada, mislimo u ponoć ću te naći. Kad nam dođe Božić bila,
vrati se u ponoć mene. Kad nam dođe Božić bijeli, bezbroj želja nebo krene. Samo jedno tad poželim, sjeti se u ponoć mene. Srce. I bio je ovo Sandi i njegova nova pjesma U ponoć. A drage moje i dragi moji, ja sam jako radostan, a sad ćete čuti zašto. Zato što vam evo nakon dugo vremena ponovno mogu reći ovo. Da vam najavljujem i pozivam vas na tradicionalnu božićnu priredbu Udruge Srce, koja će se ove godine, unatoč koroni, pod svim potrebnim epidemiološkim mjerama, održati u srijedu 22.12.2021. u Pučkom učilištu Sveti Ivan Zelina sa početkom u 18 sati. Zbog svih mjera koji se moramo držati, ove ćete godine po prvi puta predstavu Udruge Srce moći gledati na velikom filmskom platnu. Evo, zaista nešto posebno, jer ona je snimljena ranije. A riječ je o predstavi Tajkunova mala, koju su uz podršku djelatnika udruge i profesora Damira Miholića članovi kluba Srce sami osmislili. A jednako lijep igrokaz u čije nastajanje također uložen veliki trud prikazati će vam i naši mali članovi, također uz podršku djelatnika udruge. Udruga Srce, evo, bilo je tu i nekih važnih i vrlo dragih ljudi bez kojih ova naša priredba ne bi mogla biti takva kakva je, pa je red da im se zahvalimo. Dakle, Udruga Srce na pomoći u realizaciji priredbe najljepše zahvaljuje profesoru Damiru Miholiću, Pučkom učilištu Zelina i ton majstoru Marijanu Fanjeku, te snimatelju Tinu Borovčaku. Ulaz je, kao što je to uvijek kada se radi o božićnim priredbama Udruge Srce, besplatan, pa svakako ste dobrodošli. Veselimo se vašem dolasku i druženju sa vama. Dakle, odmah si upišite i nemojte nikako propustiti. 22.12. od 18 sati u Pučkom otvorenom učilištu Zelina u dvorani Kraluš, božićna priredba Udruge Srce, ponovno samo za vas i zbog vas. Zaista, evo, veselimo se i radujemo se vašem dolasku i zajedničkom druženju. Evo, ne biste mi vjerovali, ali to je bilo za danas od nas to. Želim vam ugodan ostatak tjedna, gdje god bili, što god radili, budite živi, zdravi, veseli. Ponovno se čujemo sljedeće srijede od 18.30 u još jednim otkucajima srca. Za kraj ćemo čuti Mejaše koji nam pjevaju o novoj godini. A da sve što ima i bude kako treba, za to su se i ovoga puta više nego vrijedno brinuli Dorotea Kos, Antonija Trcak Tonka i Željko Pukšec Puki. A ispred mikrofona i danas je tu samo za vas bila moja malenkost Tomislav Nedelić Tomo, urednik i voditelj emisije. Mejaši za kraj i nova godina, svako vam dobro, lijep vam pozdrav, pratite program Radio Zeline i do slušanja. Srce. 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 Ne izlazi iz mode, samo u ljubav vjerujemo slijepo. Ne liječi medicina srce kad ubode,
Amorova strela tako lijepo. Oh, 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 oh. Samo tako. Oh, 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 oh. Samo jako. Oh, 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 oh. Nemam puno želja. Daj, daj zdravlja i veselja. Nova godina bit će bolja za sve nas. Što nam treba to je samo sreća. Kad imaš sreće ne treba ti ništa drugo. Jedino možda da je para puna vreća i da se volimo i pijemo još dugo. O, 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 o. Samo tako. O, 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 o. Samo jako. O, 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 o. Nemam puno želja. Daj, daj zdravlja i veselja. Nova godina bit će bolja za sve nas. Nova godina, samo dodaj gaz. Nova godina bit će bolja za sve nas. Nova godina, samo malo dodaj gaz. Za sve nas nova godina, samo dodaj gaz. Nova godina bit će bolja za sve nas. Nova godina, samo malo dodaj gaz. Srce. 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 Srce.